Hvala Isus i Marija, dragi slušatelji emisije Put srca. Još jedna srijeda, još jedna emisija u kojoj razmišljamo tko je naš Bog. Je li on neki sjedi starac koji sjedi na svom prijestolju na nebesima i onako odozgor nas reda poput šahovskih figura na tabeli života, ili sveprisutni Otac koji nas tako dobro poznaje i neprestano nam daje znakove svoje prisutnosti i putokaze za naše dobro. Prepoznajemo li mi ta mala čudesa, te znakove na našem putu? Kako ga je upravo tim malim znakovima Bog potaknuo na dolazak u Međugorje, na hod obraćenja u zajednici Milosrdni Otac, ispričat će nam naš današnji gost Tomas Oženko iz Litve. Evo, možeš li se predstaviti našim slušateljima? Hvala Isus Marija, zovem se Tomas, prezime Oženko, došao sam iz Litve, ja sam alkoholičar, došao tu u Međugorje tražiti pomoć, sad počnem iz početka, kako krenuo moj put. Izrastao u tipično običnoj kršćanskoj obitelji koja je pridržavao se kršćanski život, molitva, samo malo to sve molitva, hodanje u svetoj misi i to je to, ne bilo nekako to pretjerano. I kad sam rastao, ja sam bio uvijek hiperaktiv dečko, dijete, trčao tamo vamo, nikad nisam uspio biti na jedno mjesto. I tako kad počne rast, od detinstva je već počne problemi i u školi, zbog moje ponašanja, tuče i tako dalje, slično. Kad već urastao u godinama 12-13, već bio išao u sportske aktivnost, to počeo u košarku, rukomet, bio aktivan u školske aktivnosti. Učit nešto meni nije dao, nisam uspio nikad sjediti na jedno mjesto i sa 13 godina prvi put poznao sa alkoholom to. Oprosti, samo jedna digresija. Odrastao, imao si mamu, tatu? Tako, imao je majku i čača, obitelj bez ikakvih problema i mlađa sestra 2 godine bez ikakvih problema u obitelji, alkohola i tako, sve odlično. Ne, nikad. A je li bila rastava? Rastava stao samo sad, kad mi smo sa sestri već izrasli, majka sa sestra došla k mene u Londonu živjeti, čač je ostalo samo u Litvi i tako razvio se. Mm-hmm. Ove prve godine djetinjstva živjeli ste u Litvi? U Litvi, tako. U Litvi živjeli smo, ja sam živio do 20. godine i od najgori godine od 14. i dalje počneo već, nisam uspio u košarki, već počneo kompanije, ekipe i izgubio se i u školi, ocjeni pao, sve, počneo te letni, na ljeto iću u školu što poći dalje. I više roditelji ne uspjeli mene kontrolirati, ja sam stao već više vanje nego u kući. Konstantni pijani, vožnje sa autom, policije i tako dalje. Sa 13 godine već mene otvio prvi put propuha u policiji, to tamo obiteljski kum koji radi u policiji. Ta moje prvo iskustvo sa poznaca puhanje, tako već. Dalje isto to sljedstvo malo, krađe iz prodavnice i tako dalje. Hoćeš mi samo reći, zašto ti je trebao alkohol? Zašto si se, da li je alkohol bio nekakav način da se svidiš prijateljima, ili si imao, ili ti alkohol davao neku snagu? Šta te tjeralo da konzumiraš alkohol?
Mene jednostavno sviđa taj stil života, uvijek pun snage, još tebe malo diže alkohola, Bogu hvala droge, nisam počnuo ni trave, men više alkohol sviđa, još malo popijem, ja sam bio mršav, men bilo dosta nekoliko piva ili tam par deci ljuto žeše i to je to. I men to digo, pože, uvijek je tuč, još jače agresiji. Bogu hvala, nikad ne dobio po glavi kako treba, to uvijek imao snage, brz, nikad to ne sviđao. A već kao napunio 18 godina, otišao i u škole zato što nisam u sportu zanimao se više ni košarke i počnuo raditi. Roditelji već ništa ne mogli sa mnom zato što vidjeli to bespomoćno ako sam ništa ne želim raditi sa životom. I tako krenuo raditi sa konobarom, men sviđao sposobu zato što mogu pričati sa ljudima i jedno s tim i party, each out sa kolegama, piti tako dalje, to počne taj moj život. Sa 20 godina otišao u Londonu, tam neke stvari desio što probati neki novi život, može pobjegati od svojih te prijatelja, može nešto novo zgraditi, no to sve vučeš od svoje probleme, ne možeš pobjegati, možeš ići i u Afriki, Antarktide, nećeš pobjegati po problemu. Da, od sebe ne možeš. Ne, nekako. I to vuče se opet godinama i malo po malo to stao bez kontrole. Počneo gubiti poslove, tamo doći uvijek pijan. Zadnjih godine konstantno piju već i ujutro, zato što već ruki tresus, ne mogu ni tacni, ni papiri neki potpisati na poslu. I to vuko si gore i gore, kad na kraju sam završio u bolnici, poslije 2 mjeseca crne pijanstvo u stanu u sebe, razvio sa djevojke koji smo bili u odnosu oko godinu dana, to sve srušio, men to pogodio i završio u bolnici. Nisam znao nije gdje sam, to neko sat vremena iza Londona. Policija nazvao majki, rekao gdje sam, došlo sa sestra i sa taksi, sat vremena vidio mene, ja već stresim sa infuzijama. Otrijeznili malo i tad već skužio što nešto ne dobro, što tako dalje, nekako ne mogu. Oprosti, koliko si tada imao godina? O, već to sad 28. To moje 10 godina konstantno pijanje, bi kako otrijezvanje. To uvijek u alkoholu. I tada u novoj godini 2018. stao zadnji slom, ko ne mogu više vidite majke i sestre plaćući. To meni bio vrhunski potres. A čovjek u kojem prvi put obratio za pomoć, to moje čače, koje mi smo, on ne to što okrenuo se od mene, nismo komunicirali dugo zato što ne vidio kako meni pomoć. I naš odnos je bio jednostavno hladni. I sa 7 godina u Londonu, kad sam živio, mogu nabrati na prstima koliko sam puta s njim razgovarao. A on bio prvi čovjek u kojemu sam zamolio pomoć. I on mene našao pomoć u komunu, u zajednicu u Litvi. Tako ja sam iz Londona direkt u komunu, u zajednicu u Litvi otišao. Tamo isto proveo 8 mjeseci kojih i nisam razumio stvarno šta je to jest zajednica i kako provesti tamo vrijeme. Ja sam tamo postao fermer koji brini se o životinja, naučio raditi sir i tako. Ne je bilo nikako mijenjanje svoje karakteri, svoje poznanje loših navike koji je bio isto kocka, mobitel, internet, pornografije, cigare i tako dalje, koji je to ništa ne promijenio, samo što nisam pio. To nikako ne promijenio moje stanje. Samo išao 3 puta i 3 put pao i opet počne upiti.
Aha, znači koliko sam razumjela, taj život u komuni više ti se svodio na nekakav rad, samo na radne obaveze, bez nekakvog psihološke ili duhovne pomoći da ti sam spoznaš uzroke svojih ovisnosti, koji su znači bili, osim alkohola i ovo što si rekao, i kocka, da, i pušenje, i pornografija, i sve, znači, i to je isto tako dokaz da se znači na zlo lijepe još druga zla, ili tako, da, na dušu. Da, dobro, i šta je onda bilo? I poslije 8 mjeseci skužio što to mjesto nije za mene. I ja sam otišao k djedu i opet sam pio po crno 3 dana. Čače je to trenutku bio van Litve i nisam mogu ni k njemu. Majka sa sestrom u Londonu isto nisam mogu vraćati se nazad. Djed rekao, nuke, ne želim što bi ostaje k mene. Mogu naravno ostati u prijateljima mjesec, dva, no znao što bit ću opet isto. I tako nisam znao gdje, šta, i odlučio ići u Međugorje. Evo o tome kako je upoznao Međugorje i kako je došao do Međugorja čut ćemo u drugom dijelu emisije Put srca. I evo nas ponovo u emisiji Put srca. Nastavljamo ovo potresno svjedočanstvo o tome kako je Međugorje i susret evo s Gospom promijenio život našega gosta. Dakle, o Međugorju si prvi puta čuo na jednoj konferenciji koju je zajednica Svjetlo Marino, je li tako, ovdje iz Međugorja imala u Litvi. Evo, kako je to bilo? Došle žene iz zajednice koje zove se Marino Svjetlo. I prvi put čuo tako mjesto kao Međugorje koje ukazao Gospa, ukazao se dugo godina, ljudi dođe tražući za pomoć iz cijelo svijeta, iz najdaleki krajevi. I to meni kako počne o tome ispitivati i to meni se interesiruje. Kad bio u to trenutku kad nigdje nisam bio primjet više, ni znao gdje ići, mene nekako to što moram ići tamo, ne znam. Ja sam bio bez ništa, bez novca, bez ikakvih odjeće, imao samo jedan ruksak i tako odlučio ići pješkom autostopu sa autom i tako krenuo moj put. Ne znam kako sad pogledam nazad, to 2,5 godine nazad sad to desilo, to put bio kako sve splaniran tako što ako je ići sa autobusu ne bi bilo moguće. To sve ljudi koje susreo na putu, moj put trajao oko 11 dana, spavao sam u otvorenom nebo, ne bilo ni kiše, ništa na autobusnoj stanci. Par puta policija pregledao dokumente, rekao gdje idemo, ja samo okrenuo ga, kaže ti si ludi i sretan put tebe što ti stičem. Dakle, samo da pojasnim, ti si se odlučio na put pješice, autostopom, onako kako nekako te providnost poslužila, znači 11 dana si tako putovao praktički bez novca, bez išta, potpuno znači otvoren predanju i evo prijevozu, i nakon tih 11 dana stižeš do Međugorja. I stižem u Međugorje, to opet krene čudesne stvari, to ne mogu objasniti, samo Gospa to sastavio tako. Što došao tu, opet, i šta ću sad? Ja sam u Međugorju, šta ću sad raditi? Pjan, idem iz Mostara, pun torba alkohola, i vina, ljuto, rake i brendi. Idem liječica tražiti pomoć, a ne mogu sam prestati. I večernje misli, sjedim, plaćem, pjan. I kraj mene sjede muž sa ženi i meni jednostavno pita šta plaćeš, šta je s tobom. I ispričao svoju istoriju što sam došao, tražim pomoć, ne znam kako to prekidati sa pijanstvo. I oni mene otveli u svoj apartman koji ima tu u Međugorju. Ja sam netuširan, smrdljiv, brada neobrijana, užas. I tako kad smo popričali, Josip iz Irski, koji je imao 62 godine, isto alkoholičar koji ne pije više od 20 godina.
to sad isto sreće, neke znake, ne znam kako to objasniti. I on mene pružio pomoć, istuširao sve kako treba i krenuli od jutro tražiti mene gdje, na neku ustanovu za pomoć. I otišli u jedno agencije, ko dobro sjetim se, Pade Travel, gdje Irska hodočasni centar neki najvjerojatniji. Pade Travel, oni organiziraju hodočašća iz Irske u Međugorje. I tamo radio čovjek po imenu Dario Vasilij, koji po slučaju i isto završio program u Čanakolu, koji bio ovisnik o drogi, i doveo ovdje mene, doveo tu u Majčino selo, Milosrdni Otac. Dobro pamtim taj dan, to bio petak ujutro, je još tresao se od alkohola, meni bio i muka i nije dobro od vrućine i užas. I ispričao moju priču voditelju, isto men gledao tako sa krivom okom, šta je to, nisam znao ni jezika, ništa, neubran, kao i šuma izlazio tako. I primili mene na radni dan. I ostao radni dan, otradio i vratio se idući dan. Došao unazad idući dan i ostao. Dan iz dana, malo po malo, bio teško, vruće, to progurao, bilo teško zbog jezika, barijera, ljudi meni, braća, i ne voljeli, i voljeli, i bilo i svađe, i svega. Nisam ustao i zahvalan sam braću koji je bio uvijek uza mene teškim trenucima. Sad već 2,5 godine bio sam kući tijekom 1,5 godine na provjeri. Svi sretni, majka oženio još jedan put, čače oženio isto još drugi put i dobio sina, ja, brata, sestra sretna, može ići dalje karijeri na posao. To mene najdraži dar ko mogu posuditi zajednica, a ja i zahvalnost to vratim svoj posao, ponašanje sa braćom koliko mogu, isto nije lako promijeniti sa svoje teške navike koje je bio godinama utemeljiti u mene, a sad sa braćom koji je tu za mene, isto imam koji već preko 1 godinu dana skupa, mi smo i svađamo se i galamim, no on je najveća pomoć koju tebe sve kažu u lica, nema nikakvih skrivanja, što priča dobro u oču i zaleže tebe i obgovara i tako dalje, no mi smo tu pomoć, tako ja isto vratim to nazad. Hoćeš mi reći, znači ovdje si u zajednici evo 2,5 godine, izdržao si, slušatelji, ako niste razumijeli, znači nakon 1,5 dana u zajednici običaj da se štićenici šalju kući na tjedan dana, na 2 tjedna, to je takozvana proba, da se vidi kako će se oduprijeti svojim sklonostima u stvarnom životu, u svojoj životnoj okolini, i evo to si prošao. Ali evo, jeste li kroz ove dane, kroz ove godine, evo već ovdje u zajednici, jeste li uspio malo sad dublje ući u sebe i nekako prepoznati možda korijene, odakle ove ovi problemi, odakle ova sklonost alkoholu, evo i drugim ovim ovisnostima, gdje je taj neki početak, gdje je to nešto ljepljivo u tebi što se evo lijepi, otvara zlu, da li si vidio ta vrata nekakva u sebi? Jesam i vaš sretan zbog toga, i to najvjerojatnije bio nedostojao mene čači, muške strane, kako ja to mislio, zato što on radio za nas, nije bio puno kuće, i meni to falilo kao počne te sve krize. I mi smo stvarno... Dakle, očinska ljubav, prisutnost oca u životu. Tako, i po mojoj
moje mišljenje to sve. No on uvijek bio blizu, samo ja nisam mogao razumjeti kako nam ne uspije. Može ja sam bio ljubomoran na sestri, ona mlađa, ona uvijek sa čači i čačine, a meni to je falilo. I sad kad sam bio na provjeri, mi smo o tome razgovarali, mi smo to sve riješili i to meni kao kamen. Pa i to najveće čudo koje je mogao desiti se, sad ima još i najmlađi brat koji čača ja vidio kako sve i stvara što bi ne bi napravio opet kako sa mnom. Tako i to mene bio najžalosno opet vraćati se ovdje zato što vidio kako mi smo skupa mogli provesti vrijeme, raditi skupa, čekao i posao mene nazad. No ja sam vratio tu završiti nešto koje nisam ništa završio u životu, ni školi, ni počne knjige, ništa, ni u sportu, ništa. To mene bit će nešto ko završio, to bit ću ponosan prvo u sebe, molim se svaki dan, zahvalim Gospe, imam svoju privatnu molitvu svakodnevnu koju samo i zahvalno što mogu biti tu, boriti se nešto sa svojim životom, zato što moji najbliži već živi svoj dobar život i on je najsretniji što ja stvorit ću nešto svoje i nadam se isto uspjeti sa pomoć evo Gospe praće ovdje. Da, ovo je lijepo. Vrlo važno je u životu nekako završiti stvari, jer te završene stvari pokazuju i čvrstoću karaktera, a poslije toga također ti daju to jedno zadovoljstvo i jedna završena priča ti omogućuje da poslije kreneš u neke nove priče. Ovako, ako se nešto u životu ne završi, to je uvijek kao nekakav... nema nekog temelja na kojem se stoji, nego je uvijek kao nešto otvoreno ispod tebe što čini da nikad dalje više ne završavaš stvari. Tako da je ovo je vrlo jedna lijepa odluka u tebi da završiš ovaj program rehabilitacije koji ovdje u zajednici Milosrdni otac traje 3 godine. Još evo za kraj samo zanima me jesi li otkrio odnos s Bogom ovdje? Da li ti odnos s Bogom, odnos s Gospom nekako pomaže evo u ovim tvojim odlukama i tvojoj borbi? Tako, to iz svoje molitve naučio strpljenost na očekivanje, ne žurit sa odlukom. Moraš, može ne jedan dan, 2 dana iščekati taj trenutak. I braće, zahvalam braće koji mene izdržali ovdje kad bio najteže isto, kad sam već bio spreman nić, to najbliže braće ovdje zna. I neke znakovi je slijedim što moram ovdje završiti. I imaš li neku poruku možda za evo mlade koji imaju slične probleme kao ti? Mladim ja bih rekao kao i na svjedočanstvo, ne bojte se priznati, zatražiti za pomoć. Zato što oko nas ima puno takih ljudi koji srami se što ljudi pričaju ako zatražiš pomoć, ako doći u neku zajednicu, što sve riješiti iz početka mladih dana, a nego vući to godinama, kao može to prekasno ne bi bilo. Nikad ne prekasno, no bolje rani, ko već primijeti se što ima neki pokret i sad kao najopasniji ja bih rekao kocka internet gdje su na svakoj čošu možeš pronaći to žalosno vidjeti kao mlade ljude prolaze danima u mobitelju spuštene glave i bez ikakve komunikacije sa živim ljudima. To sam primijetio i stvarno čim vidi neki bližni ljudi, prijatelji što već nešto krenuo se odmah zatražiti pomoć, ne sramiti se i tražiti sa pomoć. I evo, naš gost se već 2,5 godine nalazi na rehabilitaciji u zajednici Milosrdni otac. Pokušava konačno nešto završiti u svom životu. Nadam se da će i vama, dragi slušatelji, ova priča prenijeti poruku o tome kako trebamo biti pažljivi za male znakove na putu kojima nam Bog želi pokazati svoju volju za naše dobro. S vama je kroz ovu emisiju tehnička realizacija i podrška bio Davor Dragičević, a vaša urednica i voditeljica vam želi doista ovo budno oko, budno srce za toliko malih i čudesnih znakova Božje ljubavi u našim životima, u nama i oko nas. Svako vam dobro.